Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Počinje Agrokultura. Izobilje poljoprivrednih vijesti danas izdvajamo. U Zagrebu otvoren Centar za sigurnost i kvalitetu hrane. U Sisačko-moslavačkoj županiji osigurano 253.000 kuna za razvoj lovstva. Problemi u sektoru ovčarstva ne jenjavaju. Vodimo vas na imanje Branislava Mišljenovića iz Mikluševaca. Građani spremni za kupovinu božićnih drvaca. Sve o njihovu uzgoju otkriva uzgajivač Krešimir Lenić. Ostanite s nama, vraćamo se ponovno za nekoliko trenutaka. U Zagrebu je otvoren novi Centar za sigurnost i kvalitetu hrane. To je zajednički projekt Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar i Agronomskog fakulteta u Zagrebu. Centar je važan ne samo u Hrvatskoj, već i u regiji, jer će od sada moći utvrditi izvornost hrane, a u prvom redu meda i maslinovog ulja, proizvoda koji se najčešće krivotvore. Jedemo li pravi med ili čisti šećer? Je li maslinovo ulje koje kupujemo uistinu maslinovo ili mješavina više različitih ulja? Pitanja o kvaliteti hrane oduvijek su bila važna potrošačima, jer pola zdravlja čini i ono što konzumiramo. Zajedničkim projektom Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar i Agronomskog fakulteta u Zagrebu otvoren je novi Centar za sigurnost i kvalitetu hrane. Testirat će se hrana na to da li je stvarno proizvedena na tom mjestu gdje piše na deklaraciji i da li je tog sastava. Dakle, mislim da će najviše korist imati mali proizvođači OPG koji će dobiti potvrdu i moći bolje plasirati svoju robu, ali isto tako i potrošači kad kupite maslinovo ulje da znate da u njemu nema nekog drugog ulja, ili kad kupite med da nema dodataka šećera. Dakle, to je stvarno velika stvar. To je znanstveni projekt u kojem mi skupljamo uzorke tla po cijeloj Hrvatskoj, radimo jednu kartu i radimo otisk, dakle ono što je u tlu se mora nalaziti u biljkama i u hrani poslije. Centar je posebno važan za obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Iz razloga što će zapravo približiti znanost proizvodnji, moći će tražiti i dobiti usluge od naših stručnjaka u centru kako bi svoj proizvod postavili na razine koji zadovoljavaju uvjete za stavljanje na tržište i u Republici Hrvatskoj, ali i u Europskoj uniji. Centar je otvoren prema malim, srednjim i velikim proizvođačima hrane, kojima su analiza proizvoda važna zbog ekoloških markica ili oznaka zaštićenog zemljopisnog porijekla, ali dostupan je i građanima koji žele svoje proizvode iskontrolirati na zdravstvenu ispravnost ili kvalitetu. Želim reći koliko je to značajan projekt i za Hrvatsko ministarstvo poljoprivrede i za realizaciju ove naše poruke o potrebi stvaranja jakog hrvatskog prehrambenog lanca, o potrebi prepoznavanja činjenice da su naši proizvođači vrlo odgovorni, da gotovo u pravilu imaju sjajne rezultate određenih analiza. Ono što me veseli je da se radi o investiciji koja će omogućiti u budućnosti i dodatne prihode za sam zavod, što će pomoći i samo financijskoj održivosti ove bitne institucije za javno zdravstvo, ne samo u Zagrebu, nego i u Republici Hrvatskoj. Izgradnja Centra za sigurnost i kvalitetu hrane trajala je 4 godine, a njezina ukupna vrijednost je gotovo 90 milijuna kuna. Svečanim otvorenjem Centra za sigurnost i kvalitetu hrane simbolično je obilježen i dan Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Iako smo mala zemlja koja se posljednja pridružila Europskoj uniji, kao posljednja postala punopravna članica, da smo mi proteklih godina dobrim dijelom uz podršku naših znanstvenih institucija i uz veliki rad, moram to reći, Ministarstva poljoprivrede, osobito Uprave stočarstva i kvalitete hrane, uspjeli označiti na razini Europske unije oznakama izvornosti ili geografskog podrijetla 38 hrvatskih proizvoda, što nas je svrstalo za sada na 7. mjesto, a ja ovdje evo mogu ponoviti da će u prvom tromjesečju 2023. godine biti još 4 takva
proizvoda označena oznakama izvornosti ili geografskog podrijetla na razini EU. Za nas je naravno značajno da ovaj veliki centar za sigurnost i kvalitetu hrane će moći unaprijediti sve svoje analitičke i istraživačke metode, posebno one koje su vezane naravno za istraživanje pesticida, koji su vezane za prepoznavanje, za povezivanje sa, i provjeru geografskog podrijetla. To je komplementarno našim naporima i želim vam još jednom svima čestitati. Osnivanje centra predstavlja konkretan korak za osiguranje kvalitetnijeg života građana, kako na području Zagreba, tako i na području cijele Hrvatske, te istovremeno ujedinjuje domaće proizvođače i stručnjake u zajedničkoj misiji osiguravanju maksimalne kvalitete svih namirnica koje stižu s hrvatskih farmi. Ministrica se na otvorenju centra dotaknula teme zamrzavanja cijene hrane i njezinog utjecaja na tržište. Odluka o zamrzavanju određenih artikala, nije bila riječ o velikom broju artikala, donesena na 3 mjeseca. Za početak svakako nije planirana na neko dugo razdoblje. Mi se rijetko odlučujemo na taj način intervenirati u tržište, no ona se pokazala dobra. Prvi rezultati dobrom, učinkovitom, potrebnom i pravovremenom. Prvi rezultati naše prehrambene industrije govore da ih nismo ugrozili, a značajno je pomoglo stanovništvu i ublažilo im rast cijena. Upravo i svrha ovog centra je da služi potrošačima. Njegovim otvorenjem približava se znanost proizvođačima, a potrošačima daje sigurnost da je ono što konzumiraju uistinu domaće, kvalitetno i svježe. Sisačko-moslavačka županija dodijelila je više od 253 tisuće kuna za sufinanciranje razvoja lovstva na području županije. Na taj način podupire i udruge koje se bave lovstvom, što je značajno i za turistički razvoj županije. Ugovori o dodjeli novčanih sredstava za sufinanciranje razvoja lovstva na području Sisačko-moslavačke županije temeljem javnog poziva koji je objavila županija uručeni su predstavnicima lovačkih udruga i društava u Mahovu u prostorima tamošnjeg lovačkog društva Prepelica. Pa evo, iznimno mi je drago da možemo ispred Sisačko-moslavačke županije dodijeliti ugovore našim lovačkim udrugama sa područja Sisačko-moslavačke županije. Bez obzira na teške okolnosti na kojima se nalazi Sisačko-moslavačka županija, svi znamo, vežemo se za teški potres koji nas je zahvatio, gdje imamo trenutno 40 objekata u obnovi, ali svojim lovcima smo dali značaj, raspisali javni poziv gdje evo danas imamo priliku udjeliti 21 ugovor za 19 lovnih udruga. Drago nam je da se javili, da možemo ulagati i u lovne objekte, u lovištima, u repelente, u zaštiti tih lovišta. Drago nam je da naši lovci pokazuju interes. Mi kao županija ćemo i dalje pomagati naše lovstvo. Naše lovstvo na području naše županije može biti perjanica i turističkog razvoja, ne samo rekreacije. Znamo da imamo bogata životinjski fond, to ćemo dalje njegovati, sve u suradnji sa našim lovcima. Predsjednik lovačkog društva Prepelica iz Mahova naglasio je značaj financijske potpore Sisačko-moslavačke županije za razvoj i unapređenje lovstva. Većina lovačkih društava se financira iz te članarine koja je često nedostatna da udruga može poslovati, jer imamo troškove koji su tokom godine se nakupi. I tako da ova pomoć od županije nek da nam je korisna, nek bez nje vjerojatno neke stvari ne bi mogli odraditi. Među ostalim isplatu štete nastala od divljači na poljoprivrednim dobrima. Morao bi pohvaliti vladu ovu i prošlu ovoga uveliko, odnosno je Lovački savez, uveliko su nam ulakšali s tim što su pokrili, što pokrivaju barem ovu štetu koja nastaje kad vozilo naleti na divljač. Bilo bi fantastično kad bi država našla model da i osigura usjeve, recimo naše konkretno lovište tu gdje se danas nalazite je 95% površinom poljoprivredno, znači na kojem se uzgajaju razno razne kulture, a okolo su svuda šume i tu dolazi onda do noćnih migracija divljači i do velikih šteta. Što se tiče poljoprivrede i lovačkih udruga, odnose gradimo na
povjerenju jedni prema drugima. Znači, dosta članova naših su u biti veći poljoprivrednici na području naših lovišta i jedino na taj način uspijevamo s njima imati neki odnos normalan po pitanju šteta na usjevima i svim ostalim tim problematikom poljoprivrede i lovstva. To je sve vezano jedno s drugim, jako usko, a imamo dosta velike probleme na tim štetama. Police su nemoguće za ostvariti od strane lovačkih udruga i nas predstavnika, tako da se zaštićujemo jedino dogovorom između tih nositelja OPG-a i nas kao predstavnika lovačkih udruga. Najveći problem u posljednje vrijeme je miješanje divljih i domaćih svinja, jer domaće, posebno na lokacijama Odranskog i Lonjskog polja, su na slobodnoj ispaši. Kako se njihov broj povećava i štete su veće, ističu iz Županijskog lovačkog saveza. Razmnožila se do vrlo velikih brojeva, znači još uz miješanje sa divljom, više ta nije ni reprodukcija takva kao nekad, ta svinja daje dva legla godišnje, možda ne jedno više. A sad neki uvati, gledajte, mi znači dobavljamo svoje uredovno lovove i više nego ikada, znači i taj... Znači, odstrel divlje svinje ženskog se više ne poštiva, mada je to nama kao lovcima etički dosta onako neprilagođeno i to, ali veli vam, biološki minimum se ispunjava koliko god se može od strane nas lovačkih ovlaštenika. Napomenimo i kako je na području Sisačko-moslavačke županije, gdje se nalaze neka od najpopularnijih lovišta u Hrvatskoj, 28 državnih i 38 zajedničkih lovišta, koja su u zakupu ili koncesiji 56 lovovlaštenika. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić potpisao je ugovore s 25 lovovlaštenika vezanih uz nedavno završeni javni poziv za dodjelu potpora za razvoj i unaprjeđenje lovstva. Poziv je raspisan s ciljem unaprjeđenja lovno-tehničke i gospodarske infrastrukture te kvalitetnijeg gospodarenja lovištem. Na županijski javni poziv pristiglo je 29 zahtjeva, od kojih je 25 odobreno, a 4 zahtjeva nisu zadovoljila uvjete. Vrijeme je lova. Osim srnjaka, lovi se sitna i krupna divljač. I kada ne love, lovci ističu da ne miruju, jer u lovištima, pojašnjavaju, uvijek ima posla. Upravo kako bi unaprijedili lovno-tehničku i gospodarsku infrastrukturu, 29 lovačkih društava javilo se na nedavno završen javni poziv koji je Vukovarsko-srijemska županija raspisala s ciljem dodjele potpora za razvoj i unapređenje lovstva. Ovaj natječaj je bio za lovno-gospodarske, lovno-tehničke objekte, dakle za izgradnju i hranilišta i objekata u kojima će se moći prihvaćati divljač prije unosa u lovišta i tako dalje. Dakle, sve ono što pomaže divljači da opstane i ostane na nekom prostoru i da se na taj način i regulira donekle onaj optimalan broj. Dekanić je ugovor potpisao s 25 lovoovlaštenika koji su zadovoljili uvjete natječaja. Iskoristit ćemo da bi obnovili lovno-gospodarske objekte, čeke, hranilišta, jer nam je to u lošem stanju, a znamo i sami kako stojimo s poslovcima. Tako da ćemo te sve novce utrošiti u to. Sve radimo sami, onda to oplemenimo, taj novac koji dobijemo, barem sa 50%, možda i 100%. Od zatraženih 15, odobreno im je 7000 kuna. Gospodare s 1200 hektara lovišta, za razliku od lovačkog društva Srndač iz Stari Mikanovaca, koje gospodari s 4500 hektara lovnog područja, broj 81 člana koji dolaze iz starih i novih Mikanovaca i Vođenaca. Mi radimo jedan gater, znači za obuku lovačkih pasa, za lov na divlje svinje. To je jako važno, znači da obučimo pse i ljude da se nauče loviti sa psima koji su obučeni, znači da lov za divlje svinje. Zgradnjom gatera krenut će što prije. Vjerojatno u proljeću, već su počeli, sada već smo napravili neke radove. Površina? Površina, pa sad nisam ja točno, ali znači 100 metara puta 300. To je znači na lovnom području, znači od lovačkog društva Vođinci i Novi Mikanovci. To je na šumskom dijelu, znači Jasenje.
Uz novac koji su osigurali putem javnog poziva, lovci i srndači obratili su se i na druge adrese. Za izgradnju jednog gatera potrebno je možda nekih 50-60 tisuća kuna. Dok se stavi žica, dok se ogradi to, znači moramo imati stalnu hranu za te divlje svinje i to je to. Drugi je ovo javni poziv koji je Vukovarsko-srijemska županija raspisala za dodjelu potpora lovačkim društvima. Već su potpisali ranije jedan za unapređenje i razvoj lovstva, odnosno sanitaran odstrel lisice i čaglja i unos sitne divljači. Taj ugovor bio težak oko 280 tisuća kuna. Uz ovaj težak 160 tisuća kuna, u proračunu Vukovarsko-srijemske županije kroz dva javna poziva za lovstvo je izdvojeno nešto više od 440 tisuća kuna. Ta sredstva zaista će im dobro doći kako bi obnovili, odnosno izgradili sve ono što im je potrebno u lovištima. Nisu dobili svi jednaka sredstva, dobili su prema traženim iznosima, ne ukupna sredstva, jedan dio sredstava mora biti njihov, a onaj drugi dio ide od strane županije. Nastojimo svake godine ta sredstva malo povećavati i uspijevamo za sada u tome, vjerujem da će tako biti u sljedećem godinu. U našim lovištima je zadovoljavajuće stanje. Divljih svinja imamo, imamo i tu sreća kod nas. Nemamo tu afričku svinjsku kugu, imamo sada taj svinja, moramo dovesti od toga biološkog minimuma. A što se tiče srneće divljači, tu nam je zadovoljavajuće stanje, ali jelen je u porastu. Pod okriljem Lovačkog saveza Vukovarsko-srijemske županije djeluje 70 lovačkih udruga s ukupno 2100 lovaca. Slijedi kratki reklamni blok. U veljači ove godine predstavnici Ministarstva poljoprivrede i Vukovarsko-srijemske županije posjetili su obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Branislava Mišljenovića iz Mikluševaca, koji je uz županijsku potporu svoje stado križanih ovaca zamijenio visoko kvalitetnim umatičenim mliječnim ovcama francuske pasmine Lacon. Tada su iz ministarstva istaknuli zadovoljstvo viđenim na terenu, te ovo gospodarstvo ocijenili kao jedan lijepi primjer izdizanja gospodarstva na višu razinu. Nabavkom valjanih grla mliječnih ovaca podignuta je vrijednost gospodarstva. Mjesecima nakon, do predaje ovčjeg mlijeka domaćoj prehrambenoj industriji, nažalost, nije došlo. U Mikluševcima je bila Helena Kostić, slijedi njezina priča. Pojedu 250 do 300 kuna. Bala, rolo bala je 200 kuna, 250, dva dana pojedu, znači rolo bala. Duž kukuruz, dob, trikital, grašak i sve ostalo, vitamini, minerali, sol, 250 kuna, znači 1000 eura mjesečno mi pojedu. 1000 eura mjesečno? Da. A vi trenutno sad od njih nemate ništa? Ništa. Vjerujući da će ono što voli i radi donijeti pozitivne rezultate, Branislav Mišljenović iz Mikluševaca zajedno sa svojom obitelji odlučio se na držanje ovaca. Prije godinu dana matično je stado zamijenio ovim visokokvalitetnim umatičenim mliječnim ovcama francuske pasmine Lacon. U posao su, kažu, ušli puna srca. Držao sam ovce romanovske, matično stado, i jednostavno mislili smo da pređemo na muzne ovce, da isporučujemo sirovinu u nekoj prehrambenoj industriji, međutim od toga nije bilo ništa, tako da jednostavno evo godinu dana već hranimo, a međutim nikakvi otkupa nemam, tako da sam u problemu. Problem je nastao onoga trenutka, kaže Branislav, kada jedna od najvećih prehrambenih industrija u Hrvatskoj nije pristala na otkup ovčjeg mlijeka, a oni su s ciljem razvoja baš te proizvodnje napustili romanovsku pasminu ovaca koja je donosila mnogobrojnu janjad, te su se uhvatili ove mliječne pasmine i krenuli iz početka, vjerujući u najbolje. Uloženo je jako puno sredstava u ovaj objekat, u ovce i 300.000 evra je ubačeno u to sve. Mislili smo da će to biti neka primanja
svaki mjesec, tako da, eto, sad, nažalost, takva je situacija. Već godin dana se borimo, ovce su sad pripuštene, 15.3. treba da krene, znači, njihovo janjenje i ponovo muža i ne znam šta ćemo. Plan A je bio da predajemo to, najbolje sirovinu, međutim, vidimo da od toga nema ništa, tako da ćemo biti najvjerojatnije prinuđeni da pravimo sireve ovčije i ne znam, još ćemo vidjeti, možda još nešto i bude od otkupa, ali prema svemu ovome od toga izgleda neće biti ništa. Umatičeno stado trenutno čini 50 grla. Prostora i stočne hrane ima za još toliko, jer, kažu Mišljenovići, naručili su još 50 grla i to zahvaljujući novcu iz programa ruralnog razvoja u visini od 15.000 eura potpore. Prije kupovine prvog matičnog stada dobili su potporu od jedinice regionalne samouprave. Dobio sam od županije Vukovarsko-srijemske 25.000 kuna. I to sam isto u ovce uložio, još sam uzeo nešto grla, još sam dodao svoj novaca, još sam uzeo 16 grla ovaca, tako da to je to. Kada su stupili u kontakt s prehrambenom industrijom, Branislav kaže, rečeno im je da ne primaju nove kooperante, već da rade samo isključivo s postojećima kojim isporučuju sirovinu. Razmišljao je čak i o odvozu mlijeka u privatnom aranžmanu do određene otkupne stanice, međutim tvrdi, ni to nisu uvažili. Jeste li vi možda to znali prije nego ste krenuli s ovim mliječnim pasminama? Pa nisam znao, da sam znao ja to ne bi se upuštao u to. Jednostavno mislio sam ko ne bi uzeo sirovinu i mislim nema toga puno, tako da sam znao sigurno da ne bi, a ovako ne znam šta ćemo. Velika je to investicija za, prema brojnosti grla, malog uzgajivača ovaca na krajnjem istoku zemlje, koji je dijelom udruge uzgajivača koza i ovaca na županijskoj razini. Do sad su puno novca uložili, a gotovo ništa im se ne vraća. Trenutno, na njihovu sreću, još uvijek imaju dovoljno vremena za rasplet situacije i rješavanje problema, jer tek za nekoliko mjeseci uslijedit će janjenje, nakon čega bi svaka ovca trebala doći na mužnju. Uložili su sredstva i u izmuzište, u kojemu će s proljeća musti, nadaju se. Težak posao. Pa jeste, a eto, mi volimo. Tu nema ni godišnjeg ni ništa, jer muža počinje 1.4. i do 1.10. i to svako jutro i večer. Nema tu, jel, ne daj Bože da si bolestan, pa da ne možeš, svoj posao moraš poraditi i onda posle toga moraš sa mlijekom raditi da vidiš šta i kako i eto tako da. Što znači da kažete od 1.4. do 1.10. trenutno sad stagnirate, sad da, nema. Da, sad nema muže, one su pripuštene kod ovna su i sad čekamo i tako da krenje jagnjenje i onda ćemo iz početka. Sad se moramo okrenuti se dalje da vidimo hoćemo proizvoditi sir ili nešto, puno smo novaca uložili i sad nam je žao da to sad sve rasprodamo pa ćemo pokušati pa ćemo vidjeti kako će biti. Jeste li možda ikada ovako za vlastite potrebe napravili sir čisto da probate? Da, tako? jesmo da. I? Bude da, ma odličan je. Pa da, i s njim je lakše sa ovim općim mlijekom raditi, ali ono je masnije, jeli, tako da. Najsretniji bi bio kad bi imao otkup od prehrambene industrije, zato što je to manje posla i manje ulaganje. Za mini siranu treba neka određena veća sredstva još. U Hrvatskoj se ovce prvenstveno uzgajaju s ciljem proizvodnje mesa, u prvom redu janjetine, dok se za mlijeko koristi tek 7% rasplodnih ovaca, što je otprilike 50.000 grla. U posljednje vrijeme povećan interes za uzgoj s ciljem proizvodnje i prerade mlijeka u obiteljskim gospodarstvima, a prema svemu sudeći, u statistici broja proizvođača sira bit će i ova mikluševačka obitelj. Mi smo tu da radimo i radili bi sve, a to je sve. Žalosno. Ne znam. A šta da radimo? Ništa. Moramo se boriti pa ćemo vidjeti kako. Kako ćemo dalje. Do 1.4. ne znate ništa dok ne krene mlijeko. Ništa, da. Ništa ne znamo, da. Pa ćemo vidjeti. Nadamo se bolje. U ovoj je priči ipak utješno što postoji alternativa.
prodaja stada za njih nikako ne dolazi u obzir ili je na popisu novih odluka posljednja u nizu. Prije svega, uhvatili bi se u koštac s opremanjem i pokretanjem mini sirane u Slavoniji, točnije Srijemu. Na tržištu je ovdje sir sve traženija namirnica, a ruku na srce, za kilogram takvog sira može se lijepo zaraditi. Cijena je opravdana jer ovca nije krava i ne daje 30, već dnevno u prosjeku daje i do 3 litre mlijeka. Možda je ovaj, na prvu trnovit, ipak pravi put do uspjeha. Iz Zadra stiže priča o dvodnevnoj radionici s kreativnim poduzetnicima, a sve u organizaciji Agencije za ruralni razvoj Zadarske županije, ali i Bure centra kao domaćina. Radionica je potaknula sudionike na kreativni dijalog, ali i usvajanje novih vještina. U sklopu kreativnog vikenda, Agencija za ruralni razvoj Zadarske županije kroz projekt CCI for Tourism upoznala je javnost s kreativnim poduzetnicima koji su predstavili svoj dosadašnji rad. CCI for Tourism, projekt financiran iz Interreg Adrion programa, ima cilj osnaživanja i povezivanja poduzetnika iz kreativnih industrija i njihovo usmjeravanje prema turizmu kako bi lakše plasirali svoje proizvode. Danas smo organizirali tu jedan kreativni vikend u Bure centru, povodom projekta CCI for Tourism, projekt čija je vrijednost 180.000 eura i koji se financira iz programa Interreg Adrion. To je program transnacionalne suradnje između 8 država koji za svoje ciljeve između ostalog ima promicanje kulturne i prirodne baštine, inovacija, zaštitu okoliša, održivi promet i mobilnost. U tome duhu projekt CCI for Tourism ima za svoj primarni cilj uvezivanje kulturnih kreativnih industrija sa turizmom. Dakle, naš zadatak je bio pronaći inovativne tvrtke, mlade talente, poduzetnike koji zapravo imaju inovativne proizvode, nove dizajne i pronaći način da ih promoviramo i da postanu sastavni dio turističke ponude. Dakle, spoj kreativnog, kulturnog i turističkog, to bi bio sukus ovoga projekta i zato smo se danas tu okupili da te ljude i njihove proizvode učinimo dostupnima široj javnosti. Kreativni poduzetnici, odnosno sudionici CCI for Tourism projekta, opisali su svoja iskustva, od ideje pa do izrade. Točnije kako su počeli svoju poduzetničku priču, te kako im je Agencija za ruralni razvoj Zadarske županije pomogla u tome. Oni su taj projekt prepoznali i od tog trenutka smo krenuli u neko zajedništvo, stvaranje i danas mogu reći da su se tu pojavila neka divna prijateljstva i nekako smo jedni drugima podrška i smatram da kreativci trebaju imati neko sjedište gdje bi zajedno izmjenjivali svoja iskustva i kako bi mogli rasti zajedno i postizati nove uspjehe. Usvajanje novih kreativnih vještina nije bilo lako, ali entuzijazam i predanost u radu doveli su do očekivanih rezultata. Ono što najviše volim, to su ukrašavanje poklon kutija i u tim kutijama sam počela vezati četverokuku koja je prepoznata kao turistički proizvod, kao suvenir koju stavljam na kutijice. Znači, četverokuka je tradicionalni ravnokotarski vez i u suradnji sa nekim suvenirnicama mi se to baš, ono, moja želja se ostvarila da to bude prepoznato, tako da sam to stavila i na torbice i to mi je uz ostalo sve drugo odlično ide. Drugi dan Creative Huba bio je rezerviran za sve one koji su htjeli naučiti male tajne fotografiranja. Plasiranje proizvoda kroz društvene mreže zahtjeva profesionalnu fotografiju, ali to nije uvijek moguće. Prilike su imali naučiti fotografirati. Znači, ako imaju svoju foto opremu, pokazali smo kako mogu neke stvari odraditi, šta im je potrebno. A ako nemaju, ako će odraditi mobitelom, pretežno danas manje više svi odrađuju mobitelom, pošto su to kreativci, poljoprivrednici, ne znam, tako da smo ih, pokazali smo ih na koji način mobitelom dobiti dobru fotografiju, pričali smo kakve pozadine bi trebali koristiti, da nije bit samo uslikati taj proizvod,
i plasirati ga tek tako. Znači da ipak se malo oko njega potrude, da ga stave na, ne znam, pozadinu ovakvu, da smisli kako će napraviti. Da li će staviti jedan komad, više komada, šta je efektnije? Hvale vrijedan projekt uvelike je pomogao poduzetnicima iz kreativne industrije, ali i svima zainteresiranima koji su iz prve ruke htjeli vidjeti i čuti na koji način mogu započeti svoju kreativnu priču. Kićenje božićnog drvca najpoznatija je tradicija koju povezujemo s proslavom Božića. Nakon pandemijskih godina u kojima je prodaja bila izuzetno komplicirana, ovoga se Božića vraćamo na staro. Dijana Jagodnik bila je na imanju poznatog kutinskog uzgajivača, agronoma Krešimira Lenića i doznala sve o izazovima uzgoja. Bez prirodnog božićnog drvca Božić nije Božić, složit će se mnogi. Ovogodišnja ponuda, poput onih prijašnjih, bit će šarolika. Saznali smo to od obitelji Lenić posjetivši ih na imanju u okolici Kutine. Na samom početku cilj nam je bio saznati je li se situacija na tržištu nakon dvije pandemijske godine normalizirala. Situacija se normalizirala, barem vidimo po veleprodaji da u odnosu na prethodnih dvije godine gdje su bili nekakvi stresova pa previše pa premalo, trenutno na veleprodaji normalno funkcionira, dakle mislimo da će stanje i na tržištu biti u principu normalno. Budući da je riječ o višegodišnjim biljkama, vremenske prilike nisu previše utjecale na njihov rast i razvoj, osim u mladim boricima koji su na nešto lakšim tlima. No problemi su ipak zapaženi kada je riječ o biljnim bolestima. Sa biljnim bolestima imamo problema, ali samo na jednoj podvrsti, dakle smreka, to je srebrna smreka, nju su napalo neka gljivična oboljenja, dvije vrste koje bi u principu trebalo suzbijati kemijski i vidimo da sad se događa da se smanjuje proizvodnja, znači srebrne smreke u principu nestaje, na račun toga što jela, kavkaska jela ili nordijska jela ili normanova jela u principu predominira, jer najduže ipak ostaju iglice, pa u principu cijelo tržište se okreće prema nordijskoj, normanovoj, kavkaskoj jeli. Budući da nam je do Božića preostalo samo još nekoliko dana, saznali smo i što najčešće kupci traže. Jedan dio kupaca je prešao na umjetno božićno drvce, a ovi koji su ostali na prirodnim božićnim drvcima traže da ona bude stvarno kvalitetna. Dakle, trenutno se traži kvaliteta barem ta nekakva viša prva klasa, viša druga klasa. Dakle, sami loše božićno drvce više nema tržišta. Ovo što je ostalo, u principu ljudi hoće kad unesu u bor da on bude to što treba biti. Znači, je kod prirodnog bora da on nije savršen. Znači, ni jedna prirodna stvar u principu nije savršena. Znači, niti od prirodnog bora ne očekujete savršenstvo. Ali očekujete da njemu iglice ostanu, da izdrže tih nekakvih dva tjedna, čak i duže, što jela bez problema izdrži. I da on ima te svoje neke prirodne nepravilnosti, ali da generalno on mora zadržati tu nekakvu oblik bora kakav su si ljudi zamislili. Zanimalo nas je stoga, traže li građani nešto više i raskošnija drvca ili pak ona niža? To vam sve ovisi o prodanom mjestu. Dakle, ovisno da li prodajete na mjestu gdje su pretežito stanovi ili prodajete na mjestu gdje su pretežito kuće, u principu tako vam ide i visina božićnog drvca. Dakle, u stanovima ljudi pretežno, pogotovo gdje su manji stanovi, nemaju mjesta za sad staviti bor koji zauzme 4 kvadrata, nego onda idu na te niže borove, niže božićna drvca koja su nekakvi do ovih nekakvih metar, metar i pol, ali na mjestima gdje imate predominantno kuće, onda ljudi hoće da to bude do, kako bi rekli, do plafona. A ono najvažnije, svakako je informacija o cijenama. Cijene su ostale iste kao i prošle godine. Šta će biti sa malo prodajom, ne mogu vam točno reći jer ona nije krenula. Mogu reći, mi kao proizvođači borova u Kutini vjerojatno da nećemo dizati cijene, ali da li će to biti trend u cijeloj Hrvatskoj, to ne možemo reći. Mislim da se nema razloga da se, s obzirom da je to opet velimo višegodišnja kultura, nismo mi ni jedan taj bor sadili niti ove godine, niti ga kupujemo ove godine, mislimo da neće biti, takva je nekakva predominantno mišljenje da neće biti povećanja cijena, ali opet velim, ovisno od prodajnog mjesta, od proizvođača, svako od nas ima pravo sa svojim robom raditi što hoće. Kupci koji su spremni izdvojiti nešto više novaca svakako će, osim na sam izgled, gledati i na vrstu, a što nam je sugovornik potvrdio. Tu se mijenja sami mišljenje ljudi.
Dakle, s obzirom da ta jela, ona je već u Njemačkoj, znači u zapadnim zemljama ušla i predominantno je već nekakvih 20 godina, kod nas ona sad postaje predominantna i iz godine u godinu vidite da recimo ona zauzima sve veći i veći dio tržišta. Prije nekakvih 10 godina bila je trećina, dakle trećina srebrne smreke, trećina obične smreke, trećina jele, da sad prelazite da u principu dvije trećine ide jela, čak i više, a srebrna smreka izlazi zato što je ta bolest joj baš naškodi utoliko da ona opadne, jako brzo je opadne iglica. A obična smreka samo ukoliko je baš stvarno prekrasna. Ona kod nas najljepše izraste, ona prirodno izraste u najljepši bor, najgušći, s obzirom da najbrže raste, najšire. Ali ljudi se ipak bježe, jer srebrna smreka, obična smreka zna. Znači ona teško dočeka tri kralja što se njezine tiče, same konstitucije takva je kakva je, nju su svi imali u kući pa znaju, a jela bez problema izdrži mjesec i pol dana, da ne velimo da na zapadu se ona sjeći već od 9. 10. mjeseca. Upravo zbog pažnje koju je potrebno posvetiti rezanom drvcu, pomislili smo kako sve više kupaca traži kopana. No proizvođač Krešimir Lenić nam potvrđuje kako to nije točno. Kopani borovi, pogotovo jele koje sad dominiraju sa ovime, u principu se jako teško primaju. Dakle, ja uvijek kažem svojim kupcima, do 1 metar visine imate 80-90% da će vam se bor primiti. Od metar do metar i pol imate 50-50% šanse, preko metar i pol visine 90% da vam se neće primiti, a ako je jela još k tome, on vam se neće primiti skoro sigurno. Znači, jela vam otprilike raste kako raste u zrak, tako raste u zemlji i vi na prvih 15-20 cm korijenja praktično nemate, a da je sad idete kopat na metar dubine sigurno nećete, ne možete to ni dovesti na tržište niti prodati. Dakle, a sad onda da ćete uzeti jako mali bor od 30 cm metar do metra, znači 30-50 cm, s time da bi ga posadili, to je vrlo teško. Kako bi se taj trend promijenio, obitelj Lenić krenula je s jednom novom metodom uzgoja. Gdje se on u startu sadi u kantu i gdje bi on trebao zadržati većinu korijenja unutar kante i taj bor bi se onda poslije toga, ajmo reći, treba primiti. Ovo što mi imamo iskustva, oni se primaju. Ali opet on u kanti ne može rast do 2-3 metra visine, on opet naraste do tih nekakvih metar visine i onda mu je kanta premala, onda počne rast sa strane ili ugine. No kako god bilo, prirodno božićno drvce, rezano ili kopano, uvijek će nam imati posebno čar, ali jednu veliku prednost u usporedbi s umjetnim. Prirodno božićno drvce cijelim svojim životom u principu živi, proizvodi kisik i obogaćuje zemlju. I ono je isto kao i neke druge vrste bilja ili životinja napravljeno i u principu da bi na kraju završilo kao bojično drvce. Ali cijelim svojim životom proizvodi kisik i na kraju kad jedanput završi svoju funkciju kao bojičnog drvca, bojično drvce je 100% se može ili reciklirati ili je bio razgradivo, baš zato što je ono kompletno od prirodnih materijala. Za razliku od umjetnih bojičnih drvaca koja nastaju kako nastaju, koja su pretežno kombinacija nekakve plastike i željeza koji su reciklažno praktično nepostojeći, znači one se ne mogu reciklirati, koja kod spaljivanja daju more različitih toksičnih tvari. Znači ja bi opet apelirao prema ljudima da u principu ekološke, puno ekološke bi bilo imati prirodno božićno drvce nego umjetno božićno drvce. Dragi gledatelji, krenite u nabavku svojih božićnih drvaca što prije. Bilo kod obližnjih proizvođača ili na prodajnim mjestima gdje se odvija prigodna prodaja, te ih čuvajte na pravilan način kako bi ove godine uživali u blagdanskoj čaroliji i mirisu. Gradska tržnica Varaždin nastavila je s tradicijom proglašenja najkumice. Kupci su glasali tijekom studenoga, a prikupljeno je više od 600 glasova. Na taj način gradska tržnica želi nagraditi prodavačice i prodavače na klupama, te podsjetiti posjetitelje na njihov tradicionalan način prodaje, cjenkanje, ali i sve ostale draži trgovine kakva je danas moguća još samo na placu. I ove su godine brojni kupci Varaždinske gradske tržnice odabrali svoju najkumicu, onu kod koje najradije kupuju domaće i kvalitetne proizvode, te s kojom vole popričati prilikom kupovine. Ovaj tradicionalni izbor ove se godine održao po 14. put, a najbolje tri kumice nagrađene su za svoj dugogodišnji trud i rad na Varaždinskom placu.
Sudjelovalo je otprilike 30 kandidatkinja je bilo u užem izboru. Imali smo 600 glasačkih listića iz lokalnih tjednika i od ljudi koji su ovdje dolazili na plac glasovati. Pa evo, na trećem mjestu je gospođa Antonija Zagorec, na drugom mjestu je gospođa Marija Pocedulić, a prvo mjesto je osvojila gospođa Štefanija Medved. Evo, to su naše, oni su osvojile najviše glasova. Bitno je zato jer je to nekakav način da se one osjete posebno, da osjete da smo im zahvalni što eto dolaze ovdje svaki dan na plac, bez obzira na vremenske uvjete, pogotovo ovako zimi, nije lako dići se svako jutro u cik zore i doći ovdje i biti spreman i biti uvijek na usluzi i biti uvijek nasmijan. Ja mislim da znaju svi ljudi koji kupuju na placu koliko im zapravo znači njihova kumica i ovo je zapravo bila i prilika za sve glasače da na neki način ovoga daju svoj mali znak pažnje svojoj omiljenoj kumici. Današnja dodjela je zapravo neka vrsta zahvale nas Varaždinaca, našim kumicama koje nas tijekom cijele godine, bilo ljeto, bilo zima, bila kiša, bio snijeg, bilo sunce, dolaze opskrbljivati svježim proizvodima iz svojih OPG-ova na naš plac. Tijekom studenoga su mogli i čitatelji Varaždinskih vijesti regionalnih tjednika i posjetitelji placa putem kupona glasati i dobili smo 3 najkumice koje ćemo danas nagraditi prigodnim poklonima. Najkumica Štefanija Medved iz Nedeljanca na placu prodaje već 50 godina. To je meni jako lijepo, imam dobre kupce i ja njih uvijek nagradim sa jednim krumpirom na kilu, na jednog. I mislim, volim, dolazim tu, prije mi vrijeme prođe, u mirovini sam, volim pomagati doma svojima. Kakav odnos imate s kupcima? Razgovarate s njima, popričate? Puno razgovaram i popričam, pozdravimo se uvijek, nekad kad trebaju nešto, nekad ne trebaju, ali me uvijek pozdrave i ja njih. Gospođa Štefanija prvi je put dobila titulu najkumice, a kroz cijelu godinu kupcima nudi bogat izbor domaćih proizvoda. Težak je posao, ali mene to veseli, još dok morem, pomažem. Proizvodimo kroz cijelu godinu dosta povrća, imam i brokulu, cvjetaču, mrkvu, luk, ali sad je to zima, sad više toga toliko nema, imamo, ali imamo dovoljno krumpira i zelja. Treće mjesto u izboru najkumica osvojila je Antonija Zagorec iz Vidovca, koja na Varaždinskom placu kupce dočekuje već 55 godina. Je li teško biti kumica? Nije. Treba su robu pripremiti. Prvi dan morate dobro delati kad se pripremite. Osobito sad taj luk, to se tak drži iz zemlje. To treba se prije dobro prati. Belčicu brati, špinat brati, sijanku, pori luk, mrkvicu, sve to treba. Ruke dobre koje delaju. Izdržati ovu hladnoću na placu? Da, ali meni je lijepo. Ja od mali nogu hodam i ja sam navčena tu. Na Varaždinskom placu svoje domaće proizvode prodaje oko 100 OPG-ova, a kupce osim bogate ponude privlače i razne manifestacije. Do kraja godine smo planirali još jednu manifestaciju Bez zelja nema veselja, ali o tome ćemo još vidjeti, s obzirom da ne znamo kak će nas vremenske prilike poslužiti. Poslije toga, eto, čekamo proljeće. Na proljeće stiže novi niz naših manifestacija. Znam da ste već naviknuti da imamo svaki mjesec po 2. I eto, to je to. Tamo negdje oko Dana žena će biti prva. U listopadu ove godine, prema podacima Državnog zavoda za statistiku, potrošačke cijene u Hrvatskoj porasle su za više od 13%. I sve to više nije vijest, već informacija s kojom se sve teže svi nose. Hoće li se trend rasta zaustaviti te kako preživjeti, više se nitko ni ne pita, već preživljava. Proizvođači koji gravitiraju prema Županjskoj tržnici ističu da se nikada nije kupovalo manje te da su cijene prilagodili potrošačkom džepu. Zabrinuti su jer da bi proizveli moraju uložiti. Priču donosi Jasna Matija Sabljo. Obgrlila student štandove povrtlara, ušla pod nokte i odlučila s kišom zaplesati na ovaj tržni dan, prilično siromašan s kupcima.
Jeste, dosta je hladno, neki vjetar još veći hladnoću donosi, puše, pa onda ima se osjećaj da je još hladniji. U vrećici je bio kelj, kupus, češnjak. Za sve kupljeno valjalo je izdvojiti. Samo malo, 40-60 kuna. Pa, taj veliki je, ali kad se mora kupiti, nema. Ni za blagdane ova županjka ističe da neće pretjerivati, već kupiti ono najnužnije. A imam nešto kod kuće, tako da neću baš puno. Imam nešto iz svog vrta. Što se najviše kupuje? Evo sad trenutno, znači blitva, špinat, kupus, još uvijek se kupuje atraktivno, mrkva, pešna, evo to sad zimsko. A da se kupuje na kapaljku, osjetila je itekako na svojoj koži ova povrtlarka koja se bavi plasteničkom i vanjskom proizvodnjom povrća. Sve je ističe, teže i teže. Puno se manje kupuje, znači od kupusa puno se manje kiselilo, pa do, evo sad do ove sitnarije što treba. Ta peljska glamura se zajedno, da. Još uvijek prihvatljivo? Do, sve u redu. Koliko je cena kupusa veća u odnosu na prošlogodišnju? Pa bila je za 2 kune, otprilike veća nego prošle godine. Čujte, ova godina je izuzetno bila teška, znači bila je sušna, velike su vrućine, dosta je bilo štete, puno smo morali više ulagati. I kada ne prodate, a količine su velike, moraš se snalaziti. Ljuba je spas pronašla u zimnici. Evo, jednostavno da nam nije sad te zimnice, bilo bi nam jako teško. Ne bi možda imali računa ni dolaziti. Ali evo, dosta se toga proda, znači preko godine ne propadnem i jedino u tome evo, idimo neki sad spas. I ovaj gunjanac potvrdio nam je da je sve teže, jer kupovna moć je iz dana u dan sve manja. Cijene ne prate uloženo, a raditi moraš. I on sve što proizvede, prodaje na tržnici u Županji. Pa loše skroz, ma katastrofa. Nije dobro nikako, sad ovo zimski period, pa nema svijeta, slabo. Što kupuju kod vas najviše? Pa eto tako svašta, kupus, karfiol, brokulu, kelj. Koliko manje? Pa jedno 20% sigurno. Što ste kupili? Povrće za juhu. I koliko ste izdvojili? Evo sad čekam 9. Da mi kaže gospodin, 9 kuna. Kako komentirate cijene? Pa primijeti se da porast cijena, to svakako da. I dok je kupcima sve teže izdvojiti novac iz lisnice, proizvođačima je sve teže pospremiti ga u lisnicu. Teško je prodati, čim je skuplje, odmah je teško prodati. Kako se onda pokrijete? Pa nekako, nemamo radnika, tako da radimo sve sami, mislim ono. Živjeti se mora? Mora, da. Trgovački centri su puni i tako da mi malo ispaštamo za to, ali... Ali cijenu ne možete spustiti od ove? Ne možemo, kad sve to košta, moramo po kojeg i radnika platiti, i sjemena i voda, struja, sve se to troši, recimo navodnjavamo na struju i tako. I Antunovići muče istu muku. Umjesto sina, koji je nositelj gospodarstva, prodajom na tržnici pozabavila se mama Ruža. Uz sezonsko povrće u prodaji su imali rajčicu. Ide li? Pa danas slabo. Ružan je dan, kiša, ali ide, poznato je da je domaće. Koliko je cijena rajčice danas? Pa bila je do sad 12 kuna i paprika i rajčica, danas je sin rekao da bude po 10. Prodaj mama po 10, nek ljudi jedu, eto. Bolje i prodati nego vratiti neprodano kući, dodaje Ruža i priča nam kako je proizvoditi sve teže i da se i oni susreću s brojnim problemima. Koliko sin kaže, njemu je do grla došlo skupoća za potrebe proizvodnje. Da ne brojim sada, znaju stručnjaci šta sve tu treba. Od svega živoga to je jako, jako teško. Da je i bolja cijena i puno više i to je. Oni su podigli, a mi ne možemo. Mi moramo ostati na istom. Tek nešto malo veću prodaju očekuju sada za blagdane. I bit će malo bolja prodaja. Ali opet je to sve sitno, ali tu je već i kraj berbi. Biće salata, bit će luka mladoga, salata, toga će biti. A paradajz i paprika već je u prolazu. Ima je još dobre, ali do Božića bit će. To znaju i kupci svjesni da kupnjom ovdje na tržnici pomažu opstanak obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava s područja Županjske Posavine, a njih je nemali broj.
Svi oni s istaknutim certifikatom jamče im da kupuju domaće. Sve se zapravo vrti u krug i svi su svjesni današnjice i teškog života u kojem inflacija galopira, život tapka u mjestu, a nezadovoljstvo kolo vodi. Do kada tako i kako? Pitanja su za milion kuna ili eura. A kakvi nas vremenski uvjeti očekuju ovih dana, zna naš meteorolog Bojan Lipovšćak. Tjedan zimskog solsticija koji nastupa 21. prosinca obilježit će promjenjivo oblačno, hladno zimsko vrijeme. Prva polovina tjedna djelomice sunčana, s jutarnjim mrazom i maglom u unutrašnjosti. Kiša će padati sredinom tjedna na Jadranu, a u unutrašnjosti susnježica i snijeg. Druga polovina tjedna pad temperature zraka, oblačno vrijeme s oborinom, krajem tjedna na Jadranu kiša, a u unutrašnjosti snijeg uz stvaranje snježnog pokrivača na tlu. U unutrašnjosti će puhati istočnjak i sjeverac, a na Jadranu bura. Temperaturne sume u unutrašnjosti i na Jadranu ispod prosjeka za ovo doba godine. Minimalne temperature zraka u unutrašnjosti u meteorološkom zaklonu na 2 metra visine iznad tla od minus 4 do 30 Celzijeva. Na Jadranu minimalne temperature od 3 do 7, a na otocima oko 9 Celzijevih stupnjeva. Na 5 cm visine iznad tla u unutrašnjosti minimalne temperature od minus 5 do minus 12, a na Jadranu mraz s temperaturom do minus 2 Celzijeva stupnja. Najviša dnevna temperatura u unutrašnjosti od minus 2 do plus 6, u planinskim krajevima oko 0, a na Jadranu od 5 do 10 stupnjeva, a na otocima do 14 Celzijeva stupnja. Prognoziramo dva oborinska razdoblja i to sredinom i krajem tjedna. Sredinom tjedna pašće od 4 do 9 litara kiše na četvorni metar. Krajem tjedna u unutrašnjosti će padati snijeg uz stvaranje 4 do 12 cm snježnog pokrivača, a na Jadranu kiša. Jaka bura na sjevernom Jadranu može donijeti koju pahulju snijega i u primorje. U unutrašnjosti će past od 10 do 20 litara oborine na četvorni metar, a na Jadranu od 30 litara kiše na četvorni metar. Površina tla je u unutrašnjosti smrznuta i mjestimično pokrivena snijegom. Srednja dnevna temperatura tla na 20 cm dubine bit će u unutrašnjosti od 2 do 5, u Lici i Gorskom kotru oko 2, na Jadranu od 6 do 9 Celzijeva stupnja. Početkom tjedna na sjevernom Jadranu će puhati sjeverozapadnjak, u srijedu kratkotrajno jugo i lebić, a od petka jaka i olujna bura koja će se premještati od sjevernog prema južnom Jadranu. Temperatura mora uz obalu je od 13 do 15, a na otvorenom moru oko 17 Celzijeva stupnja. Prognoziramo od 3 do 6 sati sijanja sunca dnevno. Prvi dio tjedna vrijeme će biti povoljno za obavljanje poslova na otvorenom, a od sredine tjedna zbog povremene oborine i vjetra vrijeme neće biti povoljno za obavljanje poslova na otvorenom. Savjetujemo grijanje plastenika, staklenika i prostora u kojem se nalaze domaće životinje. Stigli smo do kraja emisije, s vama smo ponovno i sljedeće nedjelje. Do tada pripremamo nove poljoprivredne vijesti, stoga ne propustite novo izdanje Agrokulture. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak nedjelje.